Bešte ljudi, ide bicikl. To je povik koji možemo koristiti danas. Nakon 123 godine, nakon što je se u Zagrebu pojavio prvi automobil, pa su ljudi govorili bešte ljudi, ide auto, danas svi mogu vikati bešte ljudi, ide bicikl. Promet biciklista se uvišestručio u zadnjih nekoliko godina. Ova gradska vlast ga potiče, a ništa ne radi da se taj promet uredi. Pritom moramo imati u vidu i da većina tih biciklista koji ne rešavaju taj red su iz onih zemalja u svijetu u kojima je prometna kultura puno niža nego u Hrvatskoj, prema tome oni nemaju niti prometne navike, barem onakve kakve imaju naši biciklisti, i unose nered. Zakon o sigurnosti prometa na cestama jasno regulira kako se i gdje smiju voziti bicikli i slična vozila, jasno regulira kakve su sankcije za kršenje tih odredbi. Međutim, nitko ništa ne poduzima, gradska uprava i gradonačelnik bi trebali sa gradskom policijskom upravom Zagrebačkom organizirati aktivnosti koje će dovesti biciklistički red u promet, u red. Ovo što sada govorim, to je nešto što praktički ne treba uopće dokazivati. Svatko i od vas ovdje prisutnih i svaki pješak, pogotovo u centru grada, ali ne samo u centru grada, svjedoči takvom biciklističkom nasilju svaki dan.